Danas je otkriveno spomen obilježje Vladimiru Baraviću, admiralu bivše JNA, koji je, kako sam negdje rekao, jednim metkom zaustavio hiljade plotuna, oduzeo sebi život da ne bi došlo do razaranja i stradanja hrvatskog naroda i hrvatskih gradova, smatrajući da to nije zadatak Jugoslovenske narodne armije. Nakon 30 i nešto godina obilježavanjem ove spomen ploče, rekao bih i za hrvatski i za crnogorski narod, jedna tačka u zajedničkoj istoriji u kojoj možemo da se ponosimo.